Vjerojatno ste čuli za tvornicu alata Unior koja posluje više od 100 godina. E pa došli smo je posjetiti. Drugo se onda Polugotovi proizvodi, možemo reći. da se ovo struži. Grip kliješta. Grip kliješta, da. Kako ih izvolite? Sada još idu crnu, gdje su nabrutene i sada idu. To ti je sad zakaljeno, sada ide na otpuštanje. To je sada recimo sad se tiče A kako to razraditi? Znači cijela kliješta su zakaljena, onda je specijalno zakaljen samo ovaj dio. A kod ovih za armaturu važno je da kad ih ti puštaš one same padnu. Original. Recimo taj komad se napravio u 4 postupka recimo.